Köszönöm szépen. Most Tomasics asszony következik. Smanjenje utjecaja ljudskog faktora na klimatske promjene važan su segment izgradnje svjesnog društva. U toj sferi program LIFE predstavlja iznimnu vrijednost. Pozdravljam mogućnost dodjele sredstava trećim zemljama i financiranja integriranih programa. Na ovom pitanju doista ne bismo trebali biti kratkovidni i fokusirani isključivo na države članice Europske unije. Važnost integriranih programa najlakše mi je istaknuti na primjerima koji se izravno tiču Hrvatske. Građani Slavonskog Broda godinama žive u okolini opasnoj po zdravlje zbog nepropisne emisije štetnih plinova iz rafinerije u Bosanskom Brodu. Također, obale krajnjeg juga Hrvatske često zatrpava smeće koje more donosi iz Albanije. Iako su treće zemlje često nesvjesne problema ili ga nisu voljne rješavati, držim da bilateralna suradnja i dostupnost fondova zemljama i susjedstva u rješavanju prekograničnih ekoloških problema doista nemaju alternative. Hvala lijepa. Köszönöm szépen!